jest Chrystowa rodzina. Przenoszę głos mira i utiechy. Boży Syn przylazi na trudne ludzkie pustki. Czuje się głos złota. Jedna się obitej pripremala na swój način za Boga. Dok su se otac i majka brinuli za što je pri Bori darovi. Za svoju veliku djecu, kao i od uvijek bio običan, njihova djeca na svoj način očekuju Božićnu noć. Robert i njegova sestra ljubkije misle o sreći. Robert su sreći mladića koji ga vabi na svoj prijavu. Bogro, kamo si pošao? Dosta nam je po kuće. Sad te ne bođeš, stalno robići ni ovo, robići ni ono. Dobit ćeš dar po Bogu. I sad njihov poslovni pas kada me tako ne siraju. I da ne pamo da se riješi tog terora. Užas. Hajde sa mnom, tamo te nitko ne kontrolira. Radi što hoćeš u disku. Ako ti se pije, pi. Ako ti se pleše, pleše. Kako hoćeš ti, hoćeš. Hoćeš na crvu, imaš kako hoćeš. Kaj ostiraš jednu, sutra drugu, da vidiš kakve promjene će. Uživa. Ne pođi sa mnom, neće te nitko pojesti. Da vidiš kako je, ako ti se ne sviđa, ne moraš. Imaš pravo, mi mladi moramo ići naprijed i tražiti nove i bolje stvari. Pusti stare. Eto vidiš kako si ti pametan i napredan. Tako treba. Potrgni se već jednom se obitelji. Nije to jedina kuća na svijetu. Ono u hodano kući sve smrdi po naftalinu. Moraš tražiti novu. Imaš pravo, već dobro se mora napraviti. Ostavi da za Božiće bude previše buke i protivljeno. Jednom se mora početi živjeti slobodno. I uživati sam. Što ti tu trebaju starci? Evo, ja danas idem u disku. Barem se malo opustim i potrošim višak energije. Dogovorim, noćas idem s tebom u disku. Gdje da se nađu? Od kioska, kod okretišta. Možu. Dogovorim, Bog, adio. Sad im družiš. U našoj školi svi znaju da je to loš već. Od rane mladosti. Ništa ne radi, samo puši i pije. Mislim da njegovi roditelji mole Boga da ga se riješe, ali neće. Taj nikad neće roditi i oženiti se. Ovako mu je lakše, da ga roditelji hrane i oblače. Niči i savjet ne treba, jer on najbolje zna. Zna gdje je najbolje disko u gradu. Tamo se zadužuje, a onda vara kako bi vratio dug. S takvim se družiš. Daj već jednom ušuti. Ti sve znaš ko je naša mama. Stalno pripovjedaš. Pusti me. Kako te mogu pustiti, braci mi? Nije mi svejedno kako će ti biti. Želim da budeš sretan u životu. Ako si u krizi, zašto ne tražiš pomoć na pravom mjestu? Izbjegavaš crkvu i susrete mladi. Više se ne javljaš ni do Nili, ni do Nikoli. Ne odlaziš u centar. Totalno si ih zaboravio. Znam, rijetki su dobri prijatelji, ali ipak ih se nađe. Druži se s dobrima, ne s lošima. Ti si stvarno luda. Misliš da ću po tom receptu naći sreću? Želim naći novi put do sreće. Pusti me večernom. O Bože, više ne vredi ni lijepa riječ. Moram pojačati svoju molitvu i post. Velika se djeca zgajaju samo molitvom i postom. Đavao ga je zaskočio kao. Duše sveti, molim te pusti svoje svjetlo na mog brata. I daj mu mudrosti i jakosti da pronađe pravo. Mama, Bog, baš dobro da si naišla. Žuriš se mi. Znaš kako je predbadnja. Dobila sam slobodan dan. Mama, računaj na mene da ne maraš ti sve. Hoću, ti si mu uvijek pravi pat. Mama, smijemo ti nešto važno reći s njevčerim. S našim robijom se nešto strašno događa. Hoće se družiti s najboljim društvom. Toga sam se najviše bojala i nisam mogla vjerovati. Možemo očekivati najgora iznenađenja. Moramo im pomoći dok još nije kasno. Znaš kako je zdravo da danas. Užas, sutnije noge. Ma neće on to svoje mame učiniti. Pa ja njemu sve dajem. Mama, ne ide to po toj računici, kako ja tebi toliko ti meni. Nego nagovori tati da s njim razgovaram. Kćeri moja, vidiš da tata nema vremena. On puno radi, samo da vi bolje živite. Ne mogu u tome upisati. On je vrlo mali čovjek i dobar. Maj, čovjekova dobrota nije u tome da samo tijelu prišiš više stanu, a duši. Duša mu još u kamenom dobu. Treba raditi za dušu. A ti si uvijek bila nešto drugačija u nas. Uvijek nešto filozofiraš, kao i tvoj dida. A tu su, ja ti smetam kao naš pravi dida. Uskoro pa i za mene neće biti mjesta u kući. Pa ti to ponovo obnavljaš loše uspomene. I to prilagođujuću. Mamo, daj me slušaj. Govorim ti kao najboljem prijatelju. Znaš ti da je bio vrijedan i ugledan čovjek. Napravio je tako lijepu kuću za nas, a ne za tuđu djecu. I bila je mjesta za sve, jer on je računao na starost. A kad je baka umrla, znaš ti da nije mogao ostati u kući. Nemoj mi o tome govoriti. Molim te, razumi me. Imaš i ti djeca i ću otprimiti.
zadovoljna u staračkom domu u jednoj sobi. Ona je najljepša namještena stavka, a da u tvojoj kući dvorište i vrtu uživa nečim prstom nema malo izgradnja. Zar misliš da ova spreta nije opomena Boga kako bi staračka? A što bi trebalo? Prije nego ti odgovorim, reći ću gdje čega je sve počela. Najprije smo u kući prestali moliti. Nismo se mogli skupiti na nekoliko minuta. Onda smo letali za boljim standardom, sezona, turizam. A kad je prestala molitva, ne treba ni nedjeljna sve zamisliti, jer se nedjeljom treba moliti od napora prima. A to je istina. I sad ću ti odgovoriti što, kao na pitanje što učiniti. Moramo biti strpljivi i čekati što je svojom patnjom. A ono što smo propustili kao kršćani, to probuje. Nedeljsku molitvu, nedeljnju svetu misu. Ana, pa ti govoriš pa kao prorok, ali kao ćemo nakon dugog vremena početi? Ti samo pripremi, tatu. Ja ću započeti. Idemo zajedno u grad. Te su večer i otac i majka dugo razgovarali. U noćnoj tišini čuo se prigušeni djeca. A pokajničke suze, nakon dugog vremena, klizile su mi iz dva obraza, u srcima je nastala velika pomoć. Svanuo je badnji dan, urubano se spremalo za božićnu noć. Stigla je badnja večer, bili su svi u grupu, ali ne i na obu. Majka i šikitile su gor, otac i njega mama. Robi je u svojoj sobi. Robi, dođi na i pod morom nešto i sam tebe ne zanima. Pošto te se ne osanila pripremi? Sad me pitaš, kao tebe trebam uzesti pokal. Nisam tvoj dresirani pas pa da me tako podmećuješ darovima. Tebi je samo važno da za Božić budu najskupniji darovi i normalno najskupniji darovi. Meni ne trebaju darovi, meni trebate vi, vaše vrijeme za mene, vaša ljubav. Pa što ti? Večeras idem u disku, dogovorila sam se s prijateljima. Sine, zar ti to svoja mami činiš i to na badnju? Da, čini. Robi odlazi u svetljeno osvjetljeni grad, budući da prolazi neka slana duha. A u buši teška da putuje sve obje. Jedi staračkog doma da putio se na ponoć. Jedo u puti staračkog doma, prema i Robertom put iz obitelji, u disu. Sudarili su se na jednom križa. U Robijevoj duši prebudile su se sve uspore. Izdje, koje su ga vezali za dobro uđenja. Cijeli mi je njegovim vrđom prostojala dva sladnju muta. I kričanski život, njegov pravost. Počeo je drstani, ođe je se napunile suzove. Uzavila je sa djedom. Kupio se rođiš svojih kolega, koji su ga tukali. Poveo je djeda svoji i njegovoj kući. U kući su roditelji i se pravili za mu. Kad je Robi ušao sa djedom, svi su bili iznenađeni. Slavi Božić. On je išao na ponočku, a ja u disko. Promijenio sam svoj plan. Moj je dida važnije od mog društva. On je za mene puno činio dok sam bio mali. I za mene. To mu nikad ne mogu zaboraviti. I za mene je, i za sve nas. Mi smo bili pravi u državnje. Tata, oprostite mi. Ja sam najviše kriva i želim sve ispraviti. Tata, prosti i vrati se da nas u kuću vrati mir i sreća. Tata, vaša je soba spremna. Vi smo večeras stjeli ići po vas u dom, ali nas je Robi pretekao. Hvala Bogu. Zaista hvala Bogu. Hvala Bogu za sva iskušenja. Otkad nisam za tu riječ čula u našoj kući. Moramo se svi vratiti Bogu da nas on vodi kroz kućne života. A ono što smo propustili kao kršćani to obnoviti. Obiteljsku molitvu, nedjeljnu svetu misu, pravi kršćanski. Kako je lijepo sami trpjeti i zelo slaviti. Slavimo Božić, čiste duše i složne srdaca. Poklonimo dio svog vremena drugome u ljubavi. Želimo vam iskreno sretan Božić. Sretan Božić! Soba moja u staračkom domu je sunčana, ali je tamna i prazna bez vas. Nama starima potrebna je blizina djece i smijeh unuka. Blažena je kuća gdje mladi stari složno žive.